Dakle, Sveta Ana Caritasov dom za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja ove godine obilježava 25 godina djelovanja doma. Dakle, od 26.7.1993. dom je opremljen, uređen pomoću nekretnine koju je udijelio naš pokojni nadbiskup Anton Tamor za žene i djecu žrtve rata. U početku, već samo dok smo smještavali prognane izbjegle, mi smo imali i tada žrtve obiteljskog nasilja. Kad se nije govorilo o tome, mi smo bili svi zatečeni, mi smo znali što sa prognanicima. Rat nas je zatekao, a isto tako žrtva obiteljskog nasilja. Dakle, obe dva programa o kome se nije nikad govorilo, ni se što znalo, nisu postojali programi, nisu postojali zakoni, ni ništa. Tako da smo se snalazili iz dana u dan, evo, radili smo, snimali smo i kreativno radili u njihovom osnaživanju, tješenju, upućivanju ustanove koje su bile za to, bilo to zdravstvene ili drugog tipa pravne. Tako da smo s vremenom, upoznavajući sadržaj korisnika naših majki, žena, što bi željele, što su dalje, kad su se oporavljale, da bi željeli nešto završiti u škole. Tako da smo sa Narodnim učilištem financirali preko udruga raznih školovanje žena. I izdali smo publikaciju, uglavnom to su crteži, radovi žena i djece. Mi smo ostali zatečeni jer mi nekad i ne vidimo toliko rezultate. A da ne kažem, rad individualni sa djecom, to radi moja psihologinja, gdje su crteži i riječi rad traumatizirane djece. I to je vrlo potresno. Čovjek ne može ostati ravnodušan. Svako je uzeo to u ruke, vrlo, vrlo je dirljivo. Crteži su izravni, njihovi prioriteti, njihova tuga, njihova patnja. Cilj nam je bio prevenirati nasilje, dakle, senzibilizirati i taj prekid transgeneracijskog nasilja u obitelji. Često puta u socijalnom amnezu koji dobijemo, djeca su, otac je bio kao dijete, zlostavljano dijete. Tako, eto, to je ta prevencija, kompleksno nam je bio cilj taj. Doista smo Bogu zahvalni da se kroz taj dom toliko ljudi, tolikim ljudima, tolikim ženama i djeci pomoglo da ih se vrati natrag u život, da im se vrati povjerenje u život, povjerenje u ljude. To su žene koje su bile ratom pogođene. To su došle žene, primice iz jedne Škabrnje. One su došle uvečer brodom i došle su pred Caritas tražiti tamo gdje će se smjestiti. Evo, i to je sve ta situacija. Vi znate kako su ovdje dolazili, evo, ti prognani sa ovih ratnih područja. Evo, to je sve potaklo našu ovu mjesnu crkvu da nešto učinimo za, posebno za žene i djecu. Evo, i hvala Bogu, jedno prekrasno, ali dirljivo svjedočanstvo, ali s druge strane, koliko se te sile zla jake, ovaj dom i ovakvi primjeri pokazuju da je ljubav još jača. I dok je ljubav u ljudskim srcima, zlo nikad neće imati zadnju riječ.